Centralne vijesti, Radio Nacional. 17.31, dobrodošli u Centralne vijesti Radio Nacionala. Blagdan je svih svetih, više o tome uskoro. Predsjednički kandidati napali Dragana Primorca nakon njegovih skandaloznih izjava. Tragedija u Srbiji, 11 poginulih u urušavanju nastrešnice željezničkog kolodvora. Raste broj mrtvih u poplavama u Španjolskoj. U zemlji ništa novo. Vjerovali ili ne, blagdan je svih svetih. Osim što je neradni dan, za većinu ljudi on i nešto znači, pa pojasnimo što se danas događa. Ovo je dan kojim Katolička crkva slavi sve kanonizirane svece, ali svece koji nisu kanonizirani, ostvarili su ideal kršćanskog života. Crkvena liturgija ističe kako u središtu svetkovine svih svetih nije smrt, nego život, te da Bog poziva sve ljude svih naroda i svih vremena u vječno zajedništvo svoje ljubavi. Prema Drugom Vatikanskom saboru, štovanje sveti proizlazi iz trajne povezanosti zemaljske i nebeske crkve. U novije doba uobičajalo se obvezatno uređivanje i kićenje grobova cvijećem i paljenje svijeća. Zagrebačka groblja Mirogoj, Miroševac i Markovo polje od ranog jutra obilaze brojni građani kako bi se uz cvijeće i upaljene svijeće prisjetili svojih najbližih i odali im počast. U Zagrebu je na snazi privremena regulacija prometa u zonama glavnih gradskih groblja, javni prijevoz na izvanrednim autobusnim linijama za građane je danas besplatan. Groblja će biti otvorena od 6 do 24 sata. U Splitu građani obilaze grobove svojih najbližih. Ovih je danas zbog blagdana svih svetih i dušnog dana bila velika gužva na svim izlazima iz Splita, zbog čega su vozači stajali u kilometarskim kolonama. Još u četvrtak izaslanstvo Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstvo obrane, Ministarstvo unutarnjih poslova, Udruga iz Domovinskog rata, Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita položili su vijence pred središnjim križem i pred križem na groblju hrvatskih branitelja na gradskom groblju Lovrinac. I vukovarska groblja od jutra su prepuna ljudi koji su došli iz svih dijelova Hrvatske. Brojni građani mogu se vidjeti na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, gdje su pokopani branitelji koji su branili grad u agresiji 91. godine. Blagdan svih svetih uvodi u mjesec studeni, koji je vukovarcima izuzetno težak i uvijek izaziva posebne osjećaje, jer je 18. studenog 1991. godine došlo do sloma obrane Vukovara. Tako možemo i reći kako je objavljen službeni program obilježavanja dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. godine, koji započinje 8. studenoga, traje sve do 21. studenog. Središnji događaj dana sjećanja održava se 18. studenog, kad će tisuće građana iz cijele Hrvatske inozemstva sudjelovati u koloni sjećanja. U zemlji ništa novo. A neki maovi dani nisu sveti. Tako je tijekom protekle noći na proslavi Noći vještica došlo do masovne tučnjave ispred jednog ugostiteljskog objekta u kojoj su djelovalo 30 osoba. Intervenirale su dvije policijske ophodnje i jedan muškarac je prevezen s povezom na glavi u bolnicu. Radilo se o lakšim ozljedama, pa je pušten na kućno liječenje. Policija provodi dalje kriminalističko istraživanje kako bi otkrila koja je zla sila nagnala ljude na sukob tijekom ovih svetih dana. Dragi slušatelji, sad čujete što se dogodi kad se slave poganski običaj poput Halloweena. Ništa dobro ne može izaći iz toga. Sotono, makni se od mene. Sotono, ja s tobom nemam ništa. Makni se. Doviđenja. Krv Isusa Krista me štiti i ti mi ne možeš ništa nakazu. Hvala. Centralne vijesti. A gdje nestade, Penar, uopće? Gdje nestade? Mračne sile ga progutale, ok. Pozdrav mračnim silama. HDZ-ov nastranački kandidat za predsjednika Dragan Primorac izazvao je pravu pomutnju u državi. Primorac je kazao kako se časnici u Hrvatskoj vojsci trebaju pobuniti protiv predsjednika Milanovića. Evo kako je to kazao. Što se tiče general pukovnika Kunja i ostalih časnika Hrvatske vojske i stožera, ja ih ovom prilikom pozivam da strah ostave sa strane, da ne prihvate ovakvo ponašanje, da izađu sa istinom, pa ako i budu umirovljeni ili smijenjeni, mojim imenovanjem na funkciju predsjednika Republike Hrvatske u veljači 2025. godine, oni će biti vraćeni nazad kao časni i pošteni ljudi. Bog vam.
Podsjetimo, Boka Zoka je odmah reagirao putem Facebooka i napisao: ovoga samo Plenković i njegova klika mogu željeti za predsjednika. Državni udav, Plenković prijeti državnim udarom preko svog pokletnog zgrtača nekretnina. Ajmo, Dragane! Pa Dragane! Naravno, reagirao i ostatak političke scene. Donedavno najveći titan hrvatske socijaldemokracije, SDP-o Peđa Grbin, na društvenoj mreži X je napisao: nesuđeni predsjednik Republike Primorac, Trump iz našeg sokaka, je odlučio pozvati vojnike da čine kaznena djela. Baš me zanima ako ga uopće itko i posluša, hoće li umjesto njih u zatvor. Pa šta je naš zatvor, evo? Pa puće ga za vikend, šta se trene, pilane sa tim. Reagirali su i drugi nastranački kandidati, poput Marije Selak Raspudić. Ona smatra da Primorac uopće ne kuži o čemu priča. Onaj koji poziva vojsku na neposluh i time dodatno izlaže politički u ovako već zaoštrenoj situaciji, samo pokazuje da ne razumije koji je ključni problem trenutno i situacija u kojoj je dovedena vojska. Nažalost, čak ne mislim da je riječ o nekakvom pokušaju pobune, nego mislim da je riječ o tome da osoba koja je to govorila uopće ne razumije ulogu vojske. Tu je reagirala i stranačka kandidatkinja stranke Možemo, Ivana Kekin. Ona je opet pozvala Primorca da se povuče iz predsjedničke utrke. Dragan Primorac danas je pozvao na puč i na rušenje institucija i još jednom dokazao da se treba povući iz utrke za predsjednika Republike Hrvatske. Nakon afere sa kupnjom stana, nakon štete koju je napravio hrvatskim građanima za vrijeme dok je bio ministar, Dragan Primorac danas poziva na rušenje institucija ove države. Što bi rekla moja frendica, da Primorac ima urokljive oči, pa to je žena moja zjavila, frendica, urokljive oči. Pogledajte malo bolje pa ćemo vidjeti što to znači. Oglasio se i Mostov kandidat za predsjednika Miro Bulj. On je nešto rekao što je teško prepričati, pa poslušajmo. Sramotno je što zrinjevački gojenci rade od krvi stvarane hrvatske vojske koje su stvarale moje generacije u Domovinskom ratu. Jedan Milanović liči svoje komplekse, a Plenković je poslušnik Primorac, traži da časnici hrvatske vojske odbijaju zapovjedi vrhovnog zapovjednika i da se izvrši vojni udar. Kada smo Burkina Faso... Odo smo mi svi po šljivu, čini mi se. Onu Radmanovu šljivu tražiti hrabrost i sve ostalo. Nakon svega ovoga. A što je na kraju balade rekao Dragan Primorac? On se isto oglasio putem Facebooka i Zoki napisao iduće. Zoran Milanović se uznemirio. Kad sam danas general pukovnika Kundida i ostale iz glavnog stožera pozvao da strah ostave sa strane i izađu s istinom u interesu hrvatskih građana. Ni manje ni više nego s istinom, velikim slovima pisano, bez obzira kakva ona bila i kome ona odgovarala. Ako zbog toga što su rekli istinu budu umirovljeni ili smijenjeni od strane trenutnog predsjednika, nakon mog imenovanja na dužnost predsjednika Republike Hrvatske u veljači 2025. vratit ću ih nazad na njihove dužnosti. On okolo hoda sa Plenkovićem, on ima oblik kotranskog konja, ali mu na čelu piše HDZ, a gore sjede Plenković u kimonu onom u kojeg je obuko Primorac, i Primorac i džiha džiha. Ali vidim da je Plenković na mene nahuckao pileću konjicu. Dakle, perad je krenula. I svijeta! Iz svijeta na početku odmah loše vijesti. Nešto prije podneva u Novom Sadu rušio se novi ulaz željezničkog kolodvora, koji nakon nebrojnih otvorenja i renovacija pokazao da će očito trebati još pokoje. Tragedija je odnijela najmanje 11 života i više desetaka ozlijeđenih. Na terenu su hitna pomoć, policije i vatrogasci. Na čelu ove operacije spašavanja spašena je 14-godišnja djevojčica koja je zapela u ruševinama, a nedugo nakon izvučena je jedna žena. Evo što je rekla voditeljica dužnosti direktorice Kliničkog centra Vojvodine Vesna Turkulov. Mi smo zaista po najavi da se desila masovna nesreća, nismo znali o čemu se radi, bili svi spremni. Mogu da kažem da zaista smo iznenađeni koliki je odziv bio, odziv veliki svih kolega iz grada, tako da svi smo tu i zaista smo se jako brzo organizovali i petak je i svetac i dosta ljudi ne radi, ali zaista su svi došli i svi su bili.
Rekonstrukciju kolodvora obavljala je kineska tvrtka, a cijeli projekt je obavijen velom tajne, čak i njegova cijena, dok je rekonstrukcija započela još u 2021. Dok oporba u Srbiji poziva na ostavke svih u gradskoj vlasti, razlozi nesreće još uvijek nisu poznati, pa samim time nije ni odgovornost. U znak žalosti, Srbija će sutra obilježiti dan žalosti. Centralne vijesti. A sad malo u Španjolsku, opet lošim vijestima. Strašne poplave preplavile su Valenciju u Španjolskoj. Broj mrtvih sad je skočio na 209. Deseci su još uvijek nestali. Gradonačelnik Alfafara u regiji Valencije upozorio da je situacija toliko kaotična da neki stanovnici doslovno sjede kod kuće s leševima, jer pomoć jedva stiže. 40.000 ljudi i dalje je bez struje. Vojska je u pokušaju da sve to sanira mobilizirala više od 1200 vojnika, 400 vojnika, 20 helikoptera, 18 dronova i čak 50 pasa. Dok vatrogasci očajnički skupljaju benzin iz napuštenih automobila, kako je barem neki generatori radili, stanovnici u strahu čekaju najavljene nove oluje i nadaju se da im uz kišu neće stići nevrime s Majorke. Čini se kao da nikada nema predaha od loših vijesti. A što se tiče loših vijesti, Norveška se pridružila klubu poplavljenih sklizištima i urušenim mostovima. Grad Oda, 60 km od Bergena, sad je potpuno izoliran. Srećom, za sada nema prijavljenih ozlijeđenih, što meteorolozi pripisuju smanjenju oborina. Centralne vijesti. Nastavljamo sa vremenom. Tajfun Kongrej jučer je divljao nad Tajvanom, ostavljajući za sobom dvoje mrtvih, 580 ozlijeđenih i otok prekriven ostacima srušenih stabala i razrušenih cesta. U Tajpeju je vjetar bio toliko jak da je stablo ozlijeđilo motociklista. U međuvremenu više od 11.000 stanovnika je evakuirano. Radi posljedica nevremena srušeno je više od 2.000 stabala. Centralne vijesti. Kim Jong-un se opet igra svojom omiljenom igračkom. Sjeverna Koreja ponovno testira granicu strpljenja lansirajući svoju najnoviju, najjaču stratešku raketu na svijetu, koja može doseći i Sjedinjene Države. I to bez zaustavljanja na putu. Možda se odmori negdje, da. Projektil je letio nevjerojatnih 85 minuta i postigao visinu koja bi mogla pokrenuti svemirski turizam. Zatim se s praskom vratio u ocean između Japana i Rusije, izazivajući globalnu zabrinutost. Crko Marshall, pokvario se, to se često događa. Iako je pitanje o tehničkim mogućnostima ostaju, lansiranje izazvalo lavinu osuda jer se odvija neposredno prije američkih izbora. Pyongyang tako pokazuje svijetu da hegemonija nuklearnim sredstvima nije rezervirana samo za velike sile, Kim se očito namjerio zadržati svoj kutak nuklearnog neba. Centralne vijesti. A kad smo već kod američkih izbora koji se događaju 5. studenog, Kamala Harris i Donald Trump nastavljaju političku debatu oko zdravstvene skrbi. Harris, koja glasače podsjeća da je Trump već pokušao ukinuti Obamacare, dok on tvrdi da zapravo nikad nije ni razmišljao o tome. I don't, and I don't care. Harris smatra da su Trumpovi nedavni komentari o ženama i zabrani pobačaja uvredljivi. Did everyone hear what he just said yesterday? That he will. Jeste li čuli što je rekao jučer? Rekao je da će napraviti što god hoće, sviđali se to ženama ili ne. On nije prvi put da nam je pokazao tko je on. On ne vjeruje da bi žene trebali imati agencije, autoritet da donose odluke u vezi svojih tijela. No Trump odgovara da to nije istine, da samo štiti žene u smislu ilegalnih migracija. Rekao sam, učinit ću to što žele i žene, to žele li žene to ili ne, štitit ću ih od migranata koji dolaze, štitit ću ih od strane država koje nas žele reketirati i svih ostalih stvari. Ale opravio. Dok Harris stavlja pravo na pobačaj u središte svoje kampanje, Trump se fokusira na smanjenje ilegalne migracije, pritom nastojeći osvojiti sve veću podršku Latinoamerikanaca, gdje polako nadoknađuje izgubljeni teren. Nakon što je rekao da su Portorikanci smeća, plutajuće smeće, tako je nazvao Puerto Rico, i pjevačica J. Lo je podržala Kamalu Harris, govoreći o svojoj prošlosti kao Portorikanka. Ja sam Portorikanka i da, rođena sam ovdje i mi smo Amerikanci. Ja volim hollywoodske završetke, volim kad dobar čovjek ili u ovom slučaju dobra cura pobjedi. Izbori su pred vratima. Prema anketama njih dvoje vode tjesnu borbu u ključnim državama. Dok Harris bolje stoji među ženama, Trump je popularniji među muškarcima. Centralne vijesti.
Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov planira u prosincu posjetiti Maltu radi sudjelovanja na sastanku ministarskog vijeća organizacije za europsku sigurnost i suradnju. Biće to prvi njegov posjet bilo koje zemlje Europske unije otkako je Rusija u veljači 2022. napala Ukrajinu. Veleposlanstvo Malte u Rusiji potvrdilo je da se odluka o održavanju sastanka ministarskog vijeća OSS-a na otoku 5. i 6. prosinca odnosi na sve članice, uključujući Rusku federaciju. Izgleda da bi mogli početi nekakvi pregovori u vezi Ukrajine i europske sigurnosti. Sport i tjelovježba Radio Nacionala. Počinjemo sa tenisom. Goran Ivanišević novi je trener najbolje kazahstanske tenisačice Jelene Rybakine, što je Wimbledonska pobjednica iz 2022. potvrdila na konferenciji za medije u Rijadu, gdje će nastupiti na završnom WTA turniru uz još 7 najboljih svjetskih igračica. Rybakina je oči US Opena prekinula dugogodišnju suradnju s Riječaninom Stefanom Vukovom. Trenutno se nalazi na 5. mjestu pojedinačne WTA ljestvice, a ove sezoni osvojila 3 naslova. Ivanišević je tijekom trenerske karijere pomogao Marinu Čiliću da 2014. na US Open osvoji Grand Slam trofej. Čilić je prekinuo suradnju 2016. 2019. je došao u stručni tim Novaka Đokovića, koji je surađujući s njim do ožujka ove godine postao najuspješniji tenisač svih vremena. Sjevni munjo, pukni grome! Prognoza vremena! To postao otprilike točna prognoza vremena, možda! Sutra će na kopnu biti djelomično ili pretežno sunčano. Ujutro mjestimično uz maglu i niske oblake. U gorju navečer može pasti malo slabe kiše. Na Jadranu pretežno sunčano. Vjetar slab, poslijepodne umjeren sjeverni. Na Jadranu slaba do umjerena bura i na moru sjeverozapadnjak. Poslijepodne i navečer jačanje bure na umjerenu i jaku. Jutra temperatura od 3 do 8, na Jadranu od 10 do 16. Najviša dnevna temperatura na kopnu od 13 do 17, na Jadranu od 19 do 24. Bile su to centralne vijesti Radio Nacional. Radio Nacional. I eto, uz ove centralne vijesti tiko smo joj do kraja ovog poslijepodneva uz nešto barem malo pričanje na Radio Nacionalu. Slijedi glazbu, a ja ću vam na kraju reći koji je bio samo ovo poslijepodne. Isti ljudi koji su uredili ove centralne vijesti, dakle, uredili su ih Igor Jordana, Vanda Šaban. Tada sam ja predočio javnosti i što je trebalo i što nije trebalo. I vrati se po šljivu. Hologramski glas posudio Igor Primec. On gumbi... ima oblik kotranskog konja, a gore sjede Plenković u kimonu onom i džiha. Da je s početka. Pregazi. On ima oblik kotranskog konja, a gore sjede Plenković u kimonu onom i džiha. Dobro, ok. Dakle, Trojanski konj vas pozdravlja, a Gumbić je stiskao naše Vilim Petrina. Sotono, ja s tobom nemam ništa. Makni se. Doviđenja. Krv Isusa Krista me štiti i ti mi ne možeš ništa nakazu. Hvala. Bože, sačuvaj.